prisustvo danas ovog lijepog naroda je svjedočanstvo da ova svetinja još uvijek živi, je sve dotle dokle u njoj gori kandilo, sve dotle dokle se ovdje prinosi beskrvna žrtva i služi sveta liturgija božanstvena, sve dotle dokle se narod sabira u zidinima ovoga svetoga hrama, zadužbine cara Dušana, dotle ima nade za nas.